je neko prije 15 godina rekao da ću da pričam pred stotinama ljudi, da ih motivišem kako da promijene svoj život, ja bih mu rekao definitivno nisi normalan. O čemu da pričam? Da pričam o tome kako sam počeo da pušim s 13 godina, da pijem s 14, kockam s 15 ili duvam sa 16. Koga to zanima? Ili možda još bolje da pričam o svom braku koji je bio kao rat i mir, u stvari rekao bih prije rat i mir. 10 godina na ivici razvoda, sa djecom skoro nikakvo viđanje jer sam bio preopterećen poslom smatrajući da je novac najbitnija stvar na svijetu. Koga to zanima? I onda, kako to obično biva kad se u životu ponašate kao kreten, tako i završite. Ja sam završio na odjelu neurologije pod dijagnozom tumora koji mi pritiska centar za ravnotežu i ležeći ti 10 dana na odjelu na bolnici na Paprikovcu sam u stvari shvatio da ako nastavim živjeti kako sam do sad živio, moj put je siguran, a siguran za novo groblje. Jedini način da promijenim svoj život je bio da promijenim sebe. Ako vas zanima kako sam ja uradio tu promjenu u svom životu i kako sam od nekoga koji je bio luzer, kreten, gubitnik, preokrenuo svoj život i postao uspješan poslovni čovjek koji 20 godina već vodi parfumeriju Sergio, koji živi u sretnom braku 27 godina i sa svojom djecom ima prekrasan odnos, dođite na seminar, veliki seminar u Banja Luci 26. maja, Dom omladine u 17 časova. Ulaz je besplatan, faktički je besplatan, za sve koji imaju knjigu Balansero, ulaznica je uz knjigu Balansero. A oni koji nemaju mogu da je kupe u parfumerijama Sergio, knjižarama My Book Kultura, Moj Market, Tropic i svi ostali lanci prodaje. U svakom slučaju, vidimo se!